Dobar vam dan, poštovane kolegice i kolege, i najprije vam se zahvaljujem na odzivu u ovolikom broju. S obzirom na to da smo i uživo u programima Radija i Televizije Bosne i Hercegovine, srdačan pozdrav svim našim gledateljima i slušateljima, posebno redovnim platišama RTV Takse. Kao što ste gledali i slušali prethodnih dana, financijska situacija na Radioteleviziji Bosne i Hercegovine je ozbiljna i ovom emiteru slijedi gašenje ukoliko se ne uspostavi drugačiji način raspodjele zakonom propisane RTV takse. Mi, nažalost, još uvijek nemamo informaciju hoće li i kada će ovo pitanje biti riješeno. Sa svih strana nam stiže podrška i neizmjerno smo zahvalni na tome, a danas ćemo čuti prije svega predstavnike Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u, ali i neke video poruke i pisma koja su nam stigla iz naše zemlje i regije, koje smo izdvojili od zaista brojnih koji pristižu ovih dana. Stoga predlažem da najprije pogledamo prilog kolege Omera Zeca iz dnevnika BHT1 od 30. prosinca u kojem govori o podršci novinara iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Upravni odbor BHRT-a mora biti uporniji u namjeri da se trajno riješi problem finansiranja javnog servisa kroz nove zakone koji bi sva tri javna emitera zadovoljio u kontekstu isplate RTV takse, stav je novinarke Rubine Čengić. Ona između ostalog smatra da je u ovom slučaju i pravosuđe zakazalo. Ovdje prije svega moraju reagovati sudovi, moraju reagovati inspekcije i moramo podsjetiti građane zapravo zašto je javni sistem za emitovanje važan. Javni sistem bi trebao da bude simbol profesionalnog i odgovornog obavještavanja i informisanja svih građana, bez obzira na to gdje žive, kako se zovu, u kom narodu pripadaju ili tako dalje. I trebala bi da bude javna radiotelevizija Bosne i Hercegovine, bi trebala da bude simbol propitivanja svih odluka institucija vlasti u Bosni i Hercegovini. Nažalost, mi imamo preveliki broj političara kojima to nije cilj. Pojedini ministri u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine podržavaju novi način raspodjele RTV takse. Ipak, u novu 2024. godinu ulazimo bez odgovarajućeg dogovora u njenoj raspodjeli. Niko ne može potvrditi da li će i kada ovo pitanje biti riješeno. Podrška je prisutna, no izostaju koraci, oni konkretni. Jako sam zabrinuta za kvalitet medijskih sadržaja, jer ona medijska kuća koja bi trebala da bude reper kvaliteta, koja bi trebala da bude uzor, se u stvari mora svakodnevno boriti od samog osnivanja borce za goli opstanak. Kao građanka sam sluđena. Borba za opstanak i stabilno finansiranje javnog servisa Bosne i Hercegovine traje godinama. Obećanja o rješenju ovog pitanja je bilo, kao i tvrdnje da Bosna i Hercegovina ne može opstati bez javnog servisa, te da se nešto mora riješiti. Do danas nije riješeno. Sa više od 800 zaposlenih posao i plata postali su neizvjesni. Pitanje javnog servisa nije političko pitanje, to je pitanje opstojnosti Bosne i Hercegovine. U svakoj normalnoj zemlji javni servis je sastavni dio države i potom je država prepoznatljiva, odnosno jedna od prvih stubova koji prepoznaješ gdje god da dođeš, a jako neko ko stalno putuje, prva adresa gdje tražim informaciju jesu informacije van zemlje od njihovih javnih servisa, tako i u Bosni i Hercegovini. Nažalost, i sam kao član upravnog odbora prije izvjesnog vremena svjedočio jednoj pravoj agoniji u kojoj se godinama zapravo nije moglo postići rješenje. Nepostojanje suglasnosti ili volje političkih stranaka, predstavnika ujedno rečeno tri naroda, su zapravo rezultirali svemu ovome što se događa sa bosansko-hercegovačkom radijskom televizijom. Godinama BHRT ne dobija dio pretplate koji se prikupi na teritoriji Republike Srpske i sada je taj dug prema televiziji Bosne i Hercegovine veći od 80 miliona maraka. S druge strane, federalna televizija nezakonito uzima pripadajuću taksu od RTRS-a koju gomila na svoj račun, težak do danas 20 miliona maraka, a BHRT tone u dubiozu i ispunjava sve obaveze prema državi. U novu godinu javni servis ulazi sa velikom neizvjesnošću o pitanju svog opstanka. Evo, čuli smo, još uvijek nema rješenja o načinu naplate RTV takse, a već je 4. siječnja i situacija je više nego zabrinjavajuća. Pozivam predsjednicu Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u, Merimu Kurtović Pašalić, da nam se obrati. Drage koleginice i kolege, hvala za podršku. Poštovani slušatelji i gledatelji, obraćam vam se prije svega u ime naših oko 450 članova, ali i svih 800 uposlenika BHRT-a, kao i onih koleginica i kolega iz druga dva emitera koji nas podržavaju, jer su u istoj situaciji kao i mi. potplaćeni i potlačeni, jer su, kao i u državi, oni na funkcijama preplaćeni, a oni koji vuku i rade su pretplaćeni, pa tako i kod nas. Zahvaljujem se našem tehničkom osoblju i svima koji su nam omogućili da se obratimo ovim putem. Ovo je naša kuća, druga kuća kako mi volimo reći. Dio uposlenika naše kuće obslužuje oba javna servisa u zgradi RTV doma, a za svoje usluge, uposlenike, prostore i kapacitete BHRT-u se plaća po najnižim cijenama na tržištu, koje nisu mijenjane od 2006. godine. Mi nemamo novca za plaće, doprinose, a drugi se razmeću, da tako kažemo, našim novcem. Stoga javnost treba da zna da nas kao samostalni sindikat radnika u BHRT-u, da mi koji istupamo danas isključivo u interesu svojih članova. Ne zanimaju nas prepucavanja između javnih emitera Federalne televizije i BHRT-a i osuđujemo i jedne i druge, jer ugovor o raspodjeli RTV takse koji je istekao i koji je za naše uposlenike štetan, potpisan je obostrano i krivi su i rukovodstvo FTV-a i rukovodstvo BHRT-a, što je pristalo da ga potpiše. Zato pozivamo da u sva tri javna emitera uđu finansijske inspekcije i ustanove ko je radio protiv zakona. U martu prošle godine smo protestirali i apelirali. Danas upozoravamo državne i entitetske političare koji su najodgovorniji, OHR i visokog predstavnika, ali i menadžmente. Naš koji nas je doveo u ovu situaciju, a i druga dva koji šute. Međutim, oni koji nisu odgovorni, koji rade za vas 24 sata i u dobru i u zlu, poštovani slušatelji i gledatelji, profesionalno i objektivno rade. To su kamermani, tonci, montažeri, vozači, tehničko i pomoćno osoblje, zatim lektori, novinari, pa i administracija, točkići koji čine javni servis Bosne i Hercegovine, jedan za sve. Zbog njih vam se danas obraćamo, zbog nepravde kojoj su izloženi svakodnevno. Mi, kao reprezentativni sindikat, ne želimo više da ćutimo, želimo jasno i glasno da kažemo da ugroženi smo i ne želimo više da trpimo nepravdu. Hvala Merima. Ovdje smo danas kao sindikalci da se obratimo državnim i entitetskim vlastima, menadžmentu, ali i građanima javnosti koji moraju znati istinu o aktualnoj situaciji i neizvjesnosti s kojom su suočeni uposlenici ove kuće. Više o tome će članica Upravnog odbora Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u kolegica Minja Erić. Hvala Nedo. Prije svega želim se zahvaliti svim kolegama koje su došle da isprate današnju preskonferenciju Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u. Ja neću puno dužiti, pokušat ću u što kraćim crtama da objasnim, odnosno da kažem javnosti sve one probleme sa kojima se radnici u BHRT-u susreću evo već godinama. Moram da kažem da je Samostalni sindikat radnika u BHRT-u u prethodnom periodu održao zaista niz sastanaka sa predstavnicima državnih i federalnih vlasti, upozoravajući ih na probleme sa kojima se suočavaju radnici BHRT-a. Moram reći da verbalna podrška postoji na svim sastancima koji su održani. Kada se govori o problemima BHRT-a, svi su raspoloženi da se oni riješe, međutim, osim verbalne do danas nikakvu drugu, odnosno konkretnu podršku, niti bilo kakvo rješenje nemamo, niti je ono predloženo. Situacija je sada još teža, obzirom da smo ostali bez načina prikupljanja RTV takse, ugovor do danas nije potpisan. Ja moram reći da radnici BHRT-a svoje zadatke svakodnevno obavljaju na najprofesionalniji mogući način, ostavljajući sve probleme sa kojima se susreću iza sebe. Jedan od najvećih problema je zaista oprema na kojoj se radi, koja je stara više od 40 godina, koja stalno, da kažemo, otkazuje i evo, na kraju krajeva zaista može biti opasna i po zdravlje samih radnika. Također više od 60% radnika ima primanja manja od 800 maraka, da ne spominjemo da doprinosi godinama već nisu uplaćeni, na penzionisanje se čeka više mjeseci, a evo svi smo nekako svjesni svakodnevnog rasta cijena i sami novinari znaju potrošačke korpe koliko u prethodnim mjesecima one iznose i evo u ovakvoj situaciji kada ugovor još uvijek nije potpisan, a situacija i prije toga bila loša, zaista egzistencija više od 800 porodica ovdje u BHRT-u je zaista ugrožena. Minja, u obavljanju svoje medijske emisije BHRT kontinuirano radi da u svojim programima zadovolji visoke etičke standarde i standarde kvaliteta svih medijskih žanrova, pa tako između ostalih uvijek mislimo i na manjine, osobe sa invaliditetom, djecu, ranjive kategorije, uvijek se trudimo biti korektiv društva. To je, osim što je naša moralna i profesionalna obveza, ujedno i naša zakonska obveza koju nemaju druge privatne radio i televizijske postaje. Nažalost, upravo zbog nedostatka sredstava, naša dopisnička mreža je skromna. Informativno-tehnički centri pokrivaju 5 gradova, Banja Luku, Bihać, Tuzlu, Zenicu i Mostar. I naše kolege često rade u doista nemogućim uvjetima. Poslušajmo što su nam oni poručili u svom pismu. Uvjeti rada u informativno-tehničkim centrima BHRT-u, Bihaću, Banja Luci, Tuzli, Zenici, Mostaru godinama su izrazito loši. Službeni automobili koji se koriste u IT centrima uglavnom su stariji od 20 godina. Više su na popravci nego što su ispravni, zbog čega novinari i snimatelje svakodnevno stavljaju glavu u torbu, jer ne znamo hoćemo li do odredišta stići u komadu. Oprema za snimanje koju koristimo također je dotrajala i nerijetko se događa da na terenu, u zavisnosti od vremenskih uvjeta, kamera zakaže ili prestane raditi. Pune baterije na mikrofonu se nakon nekoliko minuta potroše, iako su prije snimanja, odnosno polaska na teren, skinute s punjača. Oprema u montaži je također dotrajala, te nije rijetkost da tokom montaže priloga program za montažu zablokira i sistem se sruši, zbog čega se posao mora ponavljati iz početka, što je izrazito stresno, budući da imamo veoma precizne rokove za slanje materijala za informativne emisije. Prostori u kojima novinari rade su neuslovni, uprkos redovnom čišćenju i održavanju, tepisi su toliko stari i neprikladni, te su brojni radnici s vremenom razvili brojne zdravstvene poteškoće disajnih puteva. Kompjuteri na kojima radimo su stari više od 10 ili 15 godina, te su današnji mobiteli brži i savremeniji u odnosu na kompjutere koji su nam potrebni za svakodnevno izvršavanje zadataka. To često nije moguće i veoma je frustrirajuće kada imamo rok za slanje teksta, a kompjuter zablokira ili se ne može spojiti na internet. Zbog toga veliki broj novinara od kuće donosi svoje privatne laptope ili kompjutere kako bi olakšali i ubrzali svakodnevni posao. Nije rijetkost da nemamo internet, što također onemogućava pravovremeno i normalno obavljanje posla. Često nemamo papira za printer kao ni tonera, te samostalno kupujemo uredske potrepštine. Nerijetko su printeri u kvaru, pa svoje tekstove čitamo s mobitela, što je krajnje neprofesionalno, ali smo na to primorani kako bismo na vrijeme odradili posao. Krajnje je frustrirajuće kada kao dugogodišnji radnici, ali i gledatelji na drugim televizijama u državi, pogotovo u regiji, gledamo emisije u kojima se koriste napredni i najmoderniji tehnički programi i dostignuća, dok mi brinemo hoćemo li imati dovoljno baterije u mikrofonu da odradimo 2 minute uključenja uživo. Na kraju, sramotno je da u 21. stoljeću uopće iko spominje ovakve probleme, a poznati smo kao narod koji se voli dičiti da smo u mnogo čemu najbolji. Vjerujući da je ovo zadnji put da se spominju ovakvi problemi u kojima je javni radiotelevizijski servis Bosne i Hercegovine zarobljen godinama, srdačan pozdrav od radnika svih 5 informativno-tehničkih centara BHRT-a. Kao što smo već rekli, brojne su poruke podrške opstojnosti i opstanku javnog servisa Bosne i Hercegovine. Mi smo danas izdvojili neke iz naše zemlje, osoba koje bi bile ovdje s nama danas, ali zbog prazničnih dana nisu bili u mogućnosti. Poslušajmo najprije i pogledajmo video poruke višestruko nagrađivanog bosansko-hercegovačkog kolumniste Dragana Bursaća i generalni tajnice udruge BH novinari Borke Rudić. Upravni odbor BH novinara podržava zahtjeve Samostalnog sindikata radnika BHRT-a koji se odnose na trajno, stabilno i nezavisno finansiranje ovog javnog servisa. Za nas je neprihvatljivo da se gotovo 2 decenije vrše politički pritisci na ovaj javni servis, na njegove uposlenike, da se ekonomski iscrpljuju i da nemaju adekvatnu nadoknadu za svoj svakodnevni rad. U tom kontekstu BH novinari smatraju da se mora hitno rješavati ovo pitanje i da Parlament Bosne i Hercegovine i nadležno Ministarstvo komunikacija snose najveću odgovornost. Oni moraju u parlamentu inicirati rješavanje ovog pitanja i zaustavljanje nezakonitog ponašanja i zadržavanja dijela novca iz RTV takse koje već nekoliko godina radi radiotelevizijski servis Republike Srpske. Također smatramo da i Regulatorna agencija za komunikacije snosi odgovornost jer je dala dozvolu za emitiranje javnim servisima u Banja Luci i u Sarajevu pod uvjetom da ispunjavaju i zakonske obaveze, odnosno da poštuju važeći zakon o javnom RTV sistemu na nivou države. Također BH novinari smatraju da bi i poslovodstvo, odnosno menadžment i uprava BHRT-a morala mnogo efikasnije, sa mnogo više posvećenosti i kontinuirano da vodi računa o tome kako razriješiti ovaj problem. Za nas je potpuno neprihvatljivo da se koji dan pred kraj 2023. godine oglašava i upravni odbor i poslovodstvo i da govore o teškoj finansijskoj situaciji. U ovom trenutku mi smatramo da sindikat treba inicirati formiranje kriznog štaba u okviru BHRT-a koji će uključivati sve zainteresirane strane, a prije svega koje će uključivati predstavnike sindikata kako bi se pitanje rješavanja trajnog finansiranja i stabilnog finansiranja BHRT-a riješilo konačno i kako bi ljudi mogli dostojanstveno da obavljaju svoje profesionalne zadatke. To nije samo obaveza BHRT-a prema uposlenicima, to je i obaveza ovog javnog servisa i prema svim građanima Bosne i Hercegovine i zbog toga parlament ne smije više sebi dozvoliti da krši pravo na slobodu informisanja putem državnog javnog servisa. Želim da pružim punu podršku BHRT-u kao krovnoj medijskoj kući Bosne i Hercegovine i kao jednoj od najvažnijih medijskih institucija moje države Bosne i Hercegovine. Bez BHRT-a nema istinske, iskrene, informativne i informatičke budućnosti Bosne i Hercegovine, bez fundamentalnog medijskog servisa nema onoga što se zove osnovno, bazično i nezavisno novinarstvo i svi mi koji ne radimo za ovu medijsku kuću moramo da povedemo račune i moramo da znamo da postojanje jedne oficijalne krovne medijske kuće je zapravo medijski reprezent jedne države. Bez takve medijske kuće nema medijske budućnosti jedne države, nema medijske budućnosti Bosne i Hercegovine i zato sam svim srcem uz BHRT. Dobili smo i veliki broj pisama podrške kolega sindikalaca, rudara, zdravstvenih radnika, državnih službenika i namještenika Federacije Bosne i Hercegovine, zatim Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, Saveza sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i sindikata trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine. Poslušajmo kratko i njihove poruke. Potpuno je apsurdno dovoditi u pitanje postojanja BHRT-a kao javnog servisa te se pridružujemo radnicima u nastojanjima da skrenu pažnju javnosti na dugogodišnju problematiku finansiranja i odnosa prema njima. Također pozivamo sve javne i političke faktore odgovorne za rješavanje ovog problema da smognu snagu i volju, prevladavaju nesuglasice te iznađu rješenje. Bez jakog javnog servisa ne postoji ni vrhunska kinematografija, ni ozbiljno novinarstvo. Stoga je veoma važno vratiti BHRT u značaj koji je imao u prošlosti, a to se može samo putem stabilnog finansiranja i kvalitetnog rukovođenja. Asocijacija snimatelja i snimateljica u Bosni i Hercegovini. Neprihvatljivo je da smo ponovno u situaciji da smo na korak do toga da Bosna i Hercegovina postane jedina zemlja u Evropi bez državne javne televizije. Očuvanje BHRT-a znači očuvanje jednog od temelja naše zemlje. Godinama, nažalost, svaki mjesec dočekujete sa zebnjom i nesigurni da ćete primiti svoje pošteno zarađene plate. Ponižavajuće je da vam se plata isplaćuje bez uplaćenih doprinosa, čime se u pitanje dovodi odlazak u penziju kolega i kolegica koji zato ispunjavaju uslove. Ovim putem pozivamo sve odgovorne za ovakvo stanje da hitno reaguju i u skladu sa zakonom osiguraju neometano finansiranje javnog servisa Bosne i Hercegovine, a radnicima ostvarivanje njihovih osnovnih prava. Gašenje BHRT-a ne smije biti opcija. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. S pažnjom smo pratili nedavna izvješća o borbi radnika i radnica BHRT-a koja, svjesni smo, traje već godinama. Također svjesni smo i političkog konteksta u kojem se odvija borba za prava radnika, što dodatno otežava situaciju u kojoj se nalazite. S tim u vezi ovim putem vam želim poželjeti sreću u vašoj borbi i iskazati podršku vašim nastojanjima da osigurate pravo na rad za svoje kolegice i kolege, kao i poboljšate njihov status i primanja. U tom smislu nadamo se da će svi odgovorni predstavnici menadžmenta BHRT-a, kao i svi drugi u lancu odgovornosti, poduzeti hitne korake kako bi našli rješenja koja će osigurati i riješiti pravo na rad i prava po osnovu rada za vas i vaše kolegice i kolege, ali i preduprijediti buduće probleme ove vrste. Mersiha Beširović, predsjednica Sindikata radnika trgovine i uslužnih djelatnosti Bosne i Hercegovine. Upravni odbor Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine pruža punu podršku Samostalnom sindikatu radnika u BHRT-u, koji ukazuje na izuzetno težak položaj radnika u jednom od javnih servisa u Bosni i Hercegovini. Potpuno je neprihvatljivo da se aktualna problematika s kojom se suočavaju radnici BHRT-a ignorira, te da se na taj način u dobroj mjeri omalovažava dostojanstvo radnika koji imaju najmanji dio odgovornosti za stanje u kojem se nalazi BHRT. Samostalni sindikat radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Radiotelevizija Bosne i Hercegovine je neovisni javni emiter na razini države za javnost u demokratskoj, multinacionalnoj, multikulturalnoj i pluralističkoj državi Bosni i Hercegovini. I zbog toga je neupitno njeno postojanje, a dovođenje javnog servisa jedne države u pitanje je nedopustivo. Poručuju nam to u svojim video porukama i predsjednica sindikata zaposlenih Radiotelevizije Crne Gore Jadranka Drobnjak i predsjednica sindikata novinara Hrvatske i Europske federacije novinara Maja Sever, ali i bosansko-hercegovički reditelj Dino Mustafić u svom pismu. U ime naših članova šaljem podršku i iskrenu solidarnost dragim kolegama u bosansko-hercegovačkoj radioteleviziji. Razumijemo vaše probleme jer su kroz iste prošli i još uvijek prolaze brojni crnogorski mediji. Sindikat zaposlenih radiotelevizije Crne Gore je u aprilu 2023. godine organizovao štrajk. To je bio prvi štrajk u nacionalnom javnom servisu Crne Gore od njegovog postojanja. Bili smo jedinstveni i istrajni da dobijemo naša prava. Želim vam da ostanete odlučni i uporni. Mi smo uspjeli, a možete i vi. Jedino zajedničkom borbom možete doći do promjene na bolje. Srećno! Događa se upravo ono od čega smo se bojali i na što smo upozoravali. Ugrožen je opstanak javnog medijskog servisa u Bosni i Hercegovini. Javni medijski servisi izuzetno su važna karika u pluralizmu medija i u pravu građana i građanki da doznaju istinu. Ignoriranje političkih struktura, zanemarivanje od 2017. ugrozilo je opstanak i ugrozilo je radna mjesta naših kolegica i kolega. Ono što je važno znati, upravo prije neki dan, kada je prihvaćen Evropski zakon o medijskim slobodama, jedna od važnih točaka i jedan od važnih motiva da se donese jedan ovakav zakon, upravo je zaštita i obrana javnih medijskih servisa. zaštita stabilnog i sigurnog financiranja javnih medijskih servisa i neovisnost uređivačke politike od političkih pritisaka i političkih struktura uopće. I to je ono što se zapravo događa u Bosni i Hercegovini, što se događa s javnim medijskim servisom. Odluke, odnosno nedonošenje odluka političkih struktura, ugrozili su financijsko poslovanje, ali ugrozili su i rad i novinarstvo na javnom medijskom servisu. Iz pozicije predsjednice Sindikata novinara Hrvatske, ali i novinarke koja već zaista gotovo 30 godina radi na javnom medijskom servisu, pa onda i kao predsjednica Evropske federacije novinara, šaljem vam podršku i obećajem, ostajemo uz vas, ne samo da pratimo situaciju kao što smo je popratili u misiji u Bosni i Hercegovini prije 2 mjeseca, nego ćemo zaista u suradnji s kolegicama i kolegama i u udruženju i na javnom medijskom servisu pokušati napraviti sve što je u našoj moći da obranimo radiotelevizijski servis u Bosni i Hercegovini. Ukoliko želimo evropske standarde, onda očekujemo da aktuelna vlast nedvosmisleno stane iza državnog javnog servisa kao neprofitne nezavisne radiotelevizijske organizacije koja je osnovana u ime opće javnosti i finansirana iz javnih prihoda koja raznovrsnim uravnoteženim i visokokvalitetnim programima zadovoljava potrebe najvećeg mogućeg broja građana, odnosno najšire javnosti nepristrano i bez diskriminacije. Nema se razloga više apelovati, potrošeni su odavno, mora sva javnost zahtijevati da državni servis opstane kao stup demokratije i nezavisnog informisanja u Bosni i Hercegovini. Neizmjerno hvala svima na njihovoj nesebičnoj podršci, ali vrijeme otkucava, a rješenje za uposlenike javnog servisa Bosne i Hercegovine je potrebno odmah, hitno i neodložno. Pozivam još jednom za kraj ovog današnjeg obraćanja da čujemo završnu poruku predsjednice Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u Mersihe Kurtović Pašalić. Hvala, Nedo. Ja često imam običaj reći i stojim iza toga i ponavljaću dok se god nešto ne promijeni, mi smo ogledalo države. Sramota je da parlamentarci imaju 5-6 hiljada maraka mjesečno, a osoblje u parlamentu jedva 1000 maraka plaću. Kao što je sramota da i naši menadžmenti imaju 3-4 hiljade, pa i više, a kotačići koji opslužuju i proizvode program 600, 800 ili u najboljem slučaju prosječnu plaću. U današnje vrijeme od toga se ne može prehraniti porodica i zato smo mi danas tu. Mora se provesti pravedna sistematizacija radnih mjesta, da se povećaju plaće, topli obrok, poboljšaju uvjeti rada. Međutim, poštovani slušatelji i gledatelji, javni servis je vaš. Vaš je javni servis i profesionalno vas izvještava o svemu i izvršava svoju misiju, ali za mizerne plaće, kao što smo rekli. Kao što i vi jedva preživljavate od mizernih penzija i plaća. Tek sporadično protestiraju, a trebali bi i mi, ali i vi s nama. Kao što su Francuzi, Britanci, Belgijanci, Njemci pa i Švicarci na prva poskupljenja izašli pred vlade i tražili povećanje plaća, poboljšanje standarda, jer je ugrožen, ne samo naš, svi smo ugroženi. Obećavali su nama i zeleni, i crveni, i plavi, i crni, i bijeli da će nas podržati, da moramo opstati, ali samo na riječima, kao što je rekla koleginica Minja, konkretne pomoći ni od koga do danas. Što je najtužnije, to ni jedna civilizirana evropska država ne vidi kao pomoć nekome, nego kao svoju zakonsku dužnost i obavezu, odgovornost da ima stabilan i nezavisan javni servis. Samo u Bosni i Hercegovini mi moramo moliti političare da rade svoj posao i da se poštuju zakoni. Na kraju, u našim su rukama kamere, mikrofoni, ali i predajnici, bez kojih nema prozora u svijet. Poštovani gledatelji i poštovani slušatelji, ako se oni ugase, gasi se i internet i mobilna telefonija i ostale komunikacijske usluge. Krajnje je vrijeme da nas ozbiljno shvatite, najprije političari, vi koji odlučujete na svim nivoima vlasti. Poduzećemo sve zakonski dozvoljene korake, upozorenje, proteste, pa i generalni štrajk, a mart je blizu i rok Evropske unije za ispunjavanje 14 prioriteta, od kojih je jedan i finansijski stabilan i nezavisan javni radiotelevizijski servis Bosne i Hercegovine. Znamo da se možete dogovoriti kada hoćete. To nam uvijek dokažete kada ste složni oko povećanja svojih plaća. Ostalo sve ispada predstava za javnost iz koje vas mi možemo isključiti. Naši daljnji koraci zavisit će od vaših dogovora i odluka. Hitno i neodložno. Jer, kako kažu, nemamo novaca za isplatu ni kupona, karte za prevoz, a kada gladni stomaci progovore, znamo šta se dešava. Hvala Merima. Drage kolege, poštovani gledatelji i slušatelji, bilo je to obraćanje Samostalnog sindikata radnika u BHRT-u i prijatelja ove kuće i njenih radnika koji nas podržavaju. Nalazimo se u nezavidnoj poziciji. Upozoravamo sve one čija je to dužnost i sve koji mogu pomoći da se uključe u iznalaženje rješenja stabilnog financiranja javnog RTV servisa, čiji se uposlenici zbog neprovođenja zakona o sustavu javnog emitiranja u Bosni i Hercegovini nalaze na rubu egzistencije. Hvala svima još jednom. Hvala puno.